Dobar dan svima, ja sam doktorica Lucija Gajski-Horvat, specijalizantica epidemiologije Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Čast mi je i zadovoljstvo predstaviti našu današnju gošću, docenticu Martinu Matovinović, specijalisticu endokrinologije i dijabetologije Kliničkog bolničkog centra Zagreb. Docentice, dobar dan i dobrodošli. Hvala puno na pozivu. Danas ćemo razgovarati o debljini, kompleksnoj multifaktorijalnoj bolesti koja ima svoju šifru, a preko milijardu ljudi u svijetu živi s debljinom. Pa recite nam kako definiramo debljinu te koje čimbenike rizika ona nosi sa sobom. Debljina ili pretilost zapravo definiramo jednim surogatnim modelom koji zovemo zapravo indeks tjelesne mase ili body mass index. Koja je to veličina koji su naši ti cut-offovi? Znači, ako je indeks tjelesne mase 30 kg po metru kvadratnom, to je zapravo definiramo kao pretilost prvog stupnja. Ako je veća od 35, pretilost drugog stupnja. Ako je veća od 40, onda i 40, to je zapravo pretilost trećeg stupnja. Također, kada govorimo i o prekomjernoj tjelesnoj masi, to je zapravo indeks tjelesne mase od 25 do 30. Također, osim tog indeksa tjelesne mase, mi možemo i pretilost definirati i s opsegom struka. To je takozvana visceralna pretilost ili trbušasta pretilost, jer to je ona koje se mi bojimo. I znači, prema Međunarodnoj dijabetološkoj federaciji, IDF, njihove je cut-offovi, ako je opseg struka za žene 80 cm ili više, kažemo da žena ima visceralnu pretilost ili trbušastu, a kod muškaraca ako je taj opseg struka 94 cm. Tako da vjerujem kada bi mnogi gledatelji zapravo naši odredili i uzeli centimetar i opseg struka, ne samo kad bi stali na vagu, vidjeli bi da zapravo puno veći udio ljudi ima tu upravo trbušastu pretilost s kojom se moramo zapravo bojati i koju moramo zapravo liječiti. U redu. A recite, koje bi čimbenike rizika sa sobom nosila debljina? Zapravo nema organa koji nije zahvaćen sa pretilostom. Ako pretilost smatramo ili debljinu kao kroničnu upalu niskog intenziteta, jer naše te masne stanice koje se nalaze najčešće u trbušastom dijelu, znači u trbuhu, te su vam masne stanice jako metabolički aktivne i one luče proupalne citokine. Dok recimo kad imamo mast na nogama, na rukama, to je puno manja metabolička aktivnost nego kada je ona u trbuhu. I zato je ona povezana sa mnogobrojnim organskim sustavima. Pa tako znamo da je povećan kardiovaskularni rizik, znači za 2 do 3 puta, da je povećan rizik za razvoj šećerne bolesti tipa 2 za 4 do 7 puta, također da je povećan rizik za razvoj osteomuskularnih bolesti, pogotovo osteoartritisa, znači bolovi u koljenima, kukovima, znači 4 do 7 puta isto, čak i do 10 puta, ovisno kolika je naša ta tjelesna masa. Zatim za onu apneu u snu, opstruktivnu apneu u snu, za to se povećava rizik i povećava se rizik i za određene tipove karcinoma. Oko 20 karcinoma je povezano sa većim rizikom, posebno kod žena karcinom endometrija, karcinom dojke, za oba spola, znači karcinome jednjaka, zatim kolorektalnog karcinoma, tako da postoji rizik i od onkoloških bolesti. Osim što je debljina bolest s kojom se pojedinac mora nositi sam, s njime isto tako mora živjeti i njegova obitelj, ali isto tako i zajednica. Pa recite nam koliko je debljina opterećenje za sam zdravstveni sustav? Evo upravo zapravo ovi mnogobrojni komorbiditeti, što smo rekli, preko 200 komorbiditeta se zapravo veže uz pretilost i debljinu i upravo zbog toga, znači o njima je potreba puno veća zdravstvena skrb. Znači potrebno je uključivati mnogobrojne subspecijaliste
mnogobrojne dijagnostičke pretrage kako bi se utvrdilo znači stanje i potom mnogi specijalisti kako bi liječili osobe sa pretilosti, a to naravno povećava zdravstveni trošak, ali ono što bi ja navela kao jako bitnu stavku je smanjena kvaliteta života. Znači kad vam pacijent kaže da si ne može zavezati cipelu, da stalno ne može naći odjeću, da se zapuše nakon par koraka, da nema volje za ništa, da bi samo bio doma, znači da je sniženog raspoloženja, to nije problem samo te osobe, nego naravno problem i obitelji s kojima žive, jer je takve osobe znači mogu i teže obavljati nekakve poslove i sveukupna kvaliteta cijele obitelji i te osobe je smanjena tada. Tako da zapravo svi skupa tada trebaju raditi u tom procesu zapravo izlječenja osobe, znači uključiš i prehranu i tjelovježbu, znači cijela obitelj. Znači nije to izolirano samo za jednu osobu, nego za cijelu obitelj. I često ono što vidimo da zapravo i djeca već imaju problem od takvih obitelji, znači i prekomjernu tjelesnu masu i pretilost, upravo zato što je isto takvo okruženje, iste životne navike, tako da zapravo se treba pristupati obitelji kako bi bio ukupan učinak puno veći. Evo, spomenuli ste djecu, pa Svjetska zdravstvena organizacija je 2024. iznijela podatak da u svijetu ima 35 milijuna djece koji su do dobi od do 5 godina, a pretili su. Pa što onda možemo mi učiniti kako bismo spriječili uopće da se pretilost pojavi kod djece? Da, kod nas je statistika da svako treće dijete zapravo ima prekomjernu tjelesnu masu, što je zapravo jako alarmantni podatak, što znači da bi mi kao društvo trebali zapravo od najranijih nogu educirati, što znači od vrtićke dobi. Potom u školskoj dobi trebalo bi svaki dan biti satovi tjelesnog odgoja, potom ja bi vratila u škole domaćinstvo da bi naučili kuhati, znači osnovne nekakve temelje kuhanja, jer vam danas je statistika takva da sve više naručujemo hranu i da zapravo uopće ne kuhamo doma. Naravno, tu je manjak vremena, ali vjerujte mi, dobar obrok se može skuhati u 20 minuta. Samo je stvar organizacije i da imamo spoznaju uopće što i kako. Zatim bi omogućila da se bude puno više besplatnih sadržaja djecu sportskih koje bi bile subvencionirane od države, od gradova. Tako da bi na taj način ih motivirala više za to rekreativnu tjelovježbu, a ne samo profesionalni sport da se ulaže, jer nažalost i financije su i danas takve kakve jesu. S druge strane, smanjila bi poreze na prehranu, jel? Na zdraviju, ove namirnice i na taj način bi motivirali ljude, jer je nekakva fama da je zdrava prehrana zapravo jako skupa. Kad smo pričamo već o zdravoj prehrani i o tjelovježbi, često slušamo o tome zdrava hrana, pa postoji li stvarno nekakva zdrava hrana, odnosno nezdrava hrana, to jest što bismo mi kao pojedinci trebali jesti kako bismo održali svoju tjelesnu masu, odnosno kako bismo skinuli nekakav višak kilograma. Zapravo nezdrava hrana bi vam onako ukratko bilo sve što je rafinirano, industrijski proizvedeno, koja je procesuirana hrana. Znači, papriku koju vi uberete sigurno nije nezdrava hrana, paradajz, krastavci, znači to ništa nije nezdrava. Znači, nezdrava hrana je zapravo ona koju smo mi industrijski proizveli i koja zapravo ima jako malo nutritivnu vrijednost. Znači sve te moguće grickalice, gotove hrane, sve što je to napravljeno je zapravo nije najbolje za naš organizam i može nam biti to i ukusno i fino, ali to treba onda konzumirati u vrlo malim količinama, iznimno rijetko u posebnim prilikama.
A ono što bi trebalo biti svakodnevno na našem meniju je zapravo ona izvorna hrana naša, znači da znamo što jedemo, znači meso, riba, jaja, sirevi, zatim povrće, znači sezonsko povrće koje imamo, također i voće. Znači da imamo izbalansirano unos znači vlakana, vitamina, minerala i proteina, što je jako bitno da imate jedan indeks sitosti. Jer vi kad jedete rafiniranu i tu brzu hranu, vi ste nakon toga vrlo brzo gladni. Znači nema tog indeksa sitosti jer oni imaju mnogobrojne eove, jer oni imaju mnogobrojne začine koje malo zamaskiraju taj naš osjećaj sitosti i zapravo nam ne mogu pomoći prilikom gubljenja na tjelesnoj masi. Potrebna je jako stroga volja, a znamo da u tom nekom brzom načinu života se na puno stvari koncentriramo i onda još da volju imamo i za to nam je puno teže. A kad bi imali zdravije obrasce prehrane, tada bi nama to bilo puno lakše fiziološki. Uz pravilnu prehranu tu je i tjelovježba, je li tako? Pa što biste preporučili, kako, na koji način, koje vježbe bi trebali vježbati da bismo smršavili ili zadržali svoju tjelesnu masu? Zapravo preporuke Svjetske zdravstvene organizacije i svih naših dijabetoloških društava kao i društvo za pretilost, znači kažemo barem 150 do 300 minuta tjedno umjerene tjelovježbe. Znači to može biti hodanje, plivanje, vožnja biciklom. Znači on tjelesnu aktivnost koju mi možemo na neki način uvrstiti u svoju svakodnevnu rutinu. Znači recimo ako se vozimo tramvajem da izađemo jednu stanicu prije, ako se busom da isto jednu stanicu ranije, da pokušavamo si organizirati umjesto odlaske na kavu, da bude odlazak negdje u prirodu s prijateljima, da šećemo. A s vremenom kad povećamo tu tjelesnu aktivnost, našu tjelesnu kondiciju, onda bi bilo dobro zapravo uvesti i nekakve malo treninge koje bi uključivali i vježbe snage, barem 2 puta tjedno, zato što nam vježbe snage poboljšavaju značajno mišićnu masu. A kad mi imamo veću mišićnu masu, tada nam je veći bazalni metabolizam i tada puno lakše mršavimo. S jedne strane, s druge strane puno se bolje osjećamo. Danas znamo da mišići su također kao jedan endokrini organ koji luče svoje miokine, koji djeluju na sve naše organe, posebno na mozak i potaknu lučenje jednog hormona BDNF kao Brain Derivated Neurotropični faktor koji nam je za plastičnost mozga i da bolje pamtimo. Imamo bolju koncentraciju, zato je jako povoljan i za starije osobe, jer znamo da trebamo se što dulje moždano hraniti, kako bi rekla, odnosno održavati, da nam ne padne znači, koncentracija i kognitivne sposobnosti, pamćenje, ali također i za mlade ljude koji puno uče i rade i tekako je potrebna ta tjelesna aktivnost i kako bi isto bolje pamtili, imali bolju koncentraciju i uspjehe postizali bolje znači, na tom planu. Tako da je tjelesna aktivnost i tjelovježba zapravo puno više od onog što mi mislimo i utječe na naše sve organske sustave. I sad su zapravo isto i najnovije studije pokazali čak i kod onkoloških pacijenata, znači da je tjelovježba itekako bitan za brži i bolji oporavak. Znači uslijed sve moguće terapije, upravo zbog tih miokina i te informacije koje nama daju i imunološkom sustavu i moždanom i svemu. Tako da nam je to tako zapravo besplatan lijek koji toliko malo koristimo, a dostupan nam je, a pogotovo je bitan za gubljenje na tjelesnoj masi i za održavanje tjelesne mase. Imamo i često u zadnje vrijeme nekakve razgovore i slušamo često o lijekovima za mršavljenje, odnosno GLP-1 agonistima. Možete li nam reći nešto više o njima, kojih treba stvarno koristiti, ko ne treba koristiti, kako oni malo funkcioniraju? To je znači skupina lijekova
koje dajemo, prvenstveno su to bili zapravo lijekovi za liječenje šećerne bolesti tipa 2. No onda se zapravo vidjelo, kako bi rekli kao nuspojava, je bila zapravo i gubitak tjelesne mase. I zatim su se razvijali lijekovi koji su zapravo samo sad za tu indikaciju za gubljenje na tjelesnoj masi. Kako oni funkcioniraju? Znači oni daju našem mozgu, s obzirom da imamo te GLP-1 receptore posvuda u tijelu, pa tako i u određenim regijama u mozgu, posebno znači hipotalamus, moždano deblo, i tamo nam daju informaciju da smo mi puno ranije siti. A s druge strane, odnosno i smanjuju nam apetit. A također na stijenki želuca djeluju tako da isto imamo osjećaj brze sitosti. Znači sada možemo pojesti puno manje, a da imamo taj učinak kao da smo pojeli jako puno. Zatim ti su lijekovi pokazali svoju protekciju i na srcu, na srčani kardiovaskularni sustav, tako da je čak ušlo u kardiološke smjernice 2024. godine zapravo GLP-1 agonisti, tu je ušlo recimo semaglutid u tu kategoriju, da znači se preporučuje ako osoba ima pretilost ili prekomjernu tjelesnu masu i kardiovaskularnu bolest da se uvedu ti lijekovi. Tako da, pa zatim nefroprotekcija, pa se vidjelo sada da su manja je vjerojatnost demencije. Znači na mnogobrojne učinke, brojne organske sustave imaju učinak ti lijekovi. I ima jedna novi lijek koji nam je došao gdje je i GLP i GIP agonist, znači gdje molekula djeluje dvojako na ta dva receptora. Ona je i za liječenje šećerne bolesti tipa 2 i za debljinu. I isto se pokazalo zapravo mnogobrojni benefiti. Ono što je pitanje da to treba zapravo biti pod kontrolom. Znači danas naši se ljudi tako snalaze na sve načine i dolaze do tih lijekova. Smatram da je za te osobe bi bilo puno bolje da ih neka stručna osoba vodi kroz i titraciju doze i da se vide metabolički hormonski parametri na početku. Zatim kad se daju terapiju, titrira se i da se bude kontrola i da paralelno, ono što mi radimo u našem centru, paralelno znači imamo i nutricionističko savjetovanje i vaganje na bioimpedancijskoj vazi i znači svi hormonski i mikronutrijentski sastav se odredi na početku i nadoknađuje se što treba. Uz taj lijek nije dovoljan samo lijek, jer smo i različitih statusa, i potom nekima može imati jači osjećaj, recimo nuspojave, mučnine, neki proljev, neki mogu imati povraćanje. To je zato ako se prebrzo titrira doza, ako znači se nema savjetovanje što i kada, kako jesti, kada primijeniti lijek. Tako da je puno toga utječe što bi trebalo znati na početku pacijent prije uzimanja te terapije, što i kako se pratiti da bi bilo zapravo puni učinak tog lijeka da se ostvari. Pogotovo oni koji imaju indeks tjelesne mase 35 i 40 ili više od 40, svakako bi bilo dobro uputiti na liječenje pretilosti uz temeljno liječenje, što smo rekli malo prije, pravilna prehrana i tjelovježba, koji put to nije dovoljno. Zapravo u većini slučajeva je teško jako to osobi i onda trebamo imati tu pomoć, farmakološku terapiju, ali da sve ide paralelno i jedno i drugo i treće. A uz lijekova mi je puno lakše jer vam se smanjuje apetit. I imam jedan pojam, takozvani food noise, odnosno ta jedna buka koja je opterećenje u mozgu sa hranom. Znači neke osobe vam stalno misle što ću sada jesti, koliko ću jesti, gdje ću jesti i to im zapravo, taj fokus na hranu im čak onemogućuje svakodnevno funkcioniranje. A pokazala su istraživanja da se upravo to smanjuje. Smanjujemo vrijeme provedeno koje razmišljamo o hrani. I na taj način je njima puno
olakšano da mršave i onda oni znaju meni reći ja zaboravim na hranu. Sad i naravno da im je lakše pridržavati se bilo kakvog režima, preporuke za prehranu, ali tada je bitno da imaju preporuke za prehranu, da znaju što moraju jesti. Ja kažem da ako jeli su prije 5 kolača pa sad pojedu 1 kolač, to nismo ništa napravili. Znači oni trebaju promijeniti hrane, da mi kažu da su pojeli, ribu sa blitvom, da su pojeli, jaja, meso, znači i sa nešto povrća i neko voće. Znači to je onda da su promijenili potpuno obrazac svoje prehrane. I tada i nakon što ćemo smanjiti dozu lijekova, neće imati onaj opet navalu apetita koju su imali i prije. Tako da zato je potrebno to je multidisciplinarni pristup kako bi zapravo bila ispunjena prava uloga toga lijeka kao pomoć u liječenju, a ne samo dati lijek i mi smo razriješili problem. Nije problem razriješen. Dakle, nisu čarobni, to treba još puno rada uz to, je li tako? Tako je. Dobro. Evo, recite nam za kraj kako mi možemo pristupiti nekome koga znamo, vidimo da ima problema s debljinom, kuda ga trebamo uputiti, kome ga trebamo uputiti i jednostavno kako mu pomoći da čim prije krene sa rješavanjem svojeg problema. Da, pa evo ga mi u Kliničkom bolničkom centru Zagreb, znači u Zavodu za bolesti metabolizma imamo ambulantu baš za debljinu. Također postoji i ambulanta za debljinu i u Zavodu za endokrinologiju. Tako da treba uputiti pacijente, naravno ne samo naš KBC, imaju i drugi klinički bolnički centri i neke opće bolnice, ambulante za debljinu. Znači treba vidjeti u našem okruženju s kojim bolnicama surađujemo, koje su se u to zapravo više razradile te svoje algoritme. I ono što je bitno da paralelno uz pregled liječnika idu i nutricionistu. Tako da se odmah nauče za menije i pravilnu prehranu, edukacija o tjelovježbi i potom znači se odlučujemo da li ćemo nekome dati lijek, da li ćemo probati samo temeljnim liječenjem, da li ćemo paralelno odmah davati ili ćemo čekati 3 mjeseca, 6 mjeseci, da to je bitno. To praćenje i odgovor na terapiju. Moramo vidjeti mnogobrojne druge komorbiditete. Recimo, meni znaju slati ortopedi da moraju pacijenti brzo smršaviti relativno da bi mogli ići na operaciju koljena ili kuka, jer imaju toliku veliku tjelesnu masu da zapravo neće da operiraju jer će biti jako težak postoperativni oporavak, a i cijeljenje rana i to. Znači onda tu tada moramo puno ozbiljnije pristupiti i to pacijenti ozbiljnije shvaćaju i puno se bolje drže preporuka ili kardiolog kad kaže isto da je zbog srca bitno i neurokirurg zbog neke operacije hernije diska, onda to, znači jako je bitno da mi svi u sustavu zapravo govorimo jedno te isto, da je jedan od lijeka gubitak na tjelesnoj masi. Znači da je to liječenje s kojima neke ćemo druge komorbiditete praktički izliječiti, neke ćemo smanjiti, neke prevenirati i onda kada ćemo svi tako zajedno pričati, onda ćemo zapravo sa svih strana obuhvatiti pacijenta i omogućiti mu da postigne svoj gubitak na tjelesnoj masi i da održi svoju nekakvu optimalnu razinu. Evo, docentice, hvala vam najljepša na svim ovim divnim informacijama i ja se nadam da će svi slušatelji i gledatelji ovog podcasta nakon videa uzeti nekog za ruku kog znaju da se bori sa pretilošću, sa debljinom, pokazati mu video i sada znati gdje ga uputiti. Hvala puno vama na pozivu i zapravo pohvaljujem cijelu vašu inicijativu da povećate taj javno-zdravstveni odjek u važnosti prepoznavanja pretilosti debljine u Hrvatskoj i kako mu pristupiti. Hvala vam lijepa.